Nakon ovog tužnog posjeta vukovarskim svetinjama, evo nas u Đakovu, kod jednog od njegovih dragulja, a to su konji lipicanci. Vedra lica uživamo u pogledu na ove lijepe, elegantne konje i svatko od nas želi ovdje zabilježiti pokoju fotografiju, dodirnuti i podragati konja. A razigrani konji svojim igrama kao da nam žele pokazati svu svoju ljepotu i kao da su ponosni na sebe, i to s pravom. Jer lipicanac je pripadnik svjetski poznate pasmine konja koja je nastala davne 1580. godine u Lipici u tadašnjoj Habsburškoj monarhiji. U Hrvatskoj se lipicanci počinju uzgajati 1806. godine u Đakovu. Đakovačku ergelu lipicanaca osnovali su đakovački biskupi i jedna je od najstarijih u Europi. Ergelu je 1972. godine posjetila i engleska kraljica Elizabeta II. Naša grupa je pomno razgledala sve što nam je ovdje bilo pokazano i bili smo toliko sretni da je u oduševljenju naš Joža Zorić zapjevao pjesmu o Đakovu. Bilo je spontano i bilo je od srca. Divan, divan si ti, Mandićevaci sela tvoja, svuda su poznati, ulice tvoje su male, dva tornja i katedrala, volim te Đakovo grade i tvoja sela mala. Pozdrav svima iz Lipicanskog grada, Đakova, Slavonija. Ćao. Ćao. Da li neko možda ima konja? Može, ima. Ko ima? Ja jednog imam. Jedan na suci. Moram pita gospođu, da li imate konja ili pastuha? Jel obično inače svaki... dobro. Inače svaki grad je po nečemu poznat, a Đakovo je poznato po dvije velike stvari. Prva stvar je po katedrali, druga stvar je po lipicancima. Znači, prinčevi i kraljevi što je doliko imali su novaca, ne bi baš bilo lijepo da kraljica upregne nekoga radnoga konja, inače svi su konji lijepi, pa su križali 4 vrste konja, arapsku, andaluzešku, španjolsku i portugalsku vrstu, preko 100 godina, da dobije jednu pasminu koja će za njihove potrebe lijepa, vizualno zavidjeti, što doliko je prinčevima i kraljevima. I onda su svoje kraljevstvo smjestili rimski lokalitet Akvalija, današnja je Lipica ili Slovenija, po čemu je ime i dobio ime Lipicanac ili Lipicaner, po Lipici Sloveniji. E sad, obično su se svaki 100 godina dešavali neki ratovi, napao ih je Napoleon i smjestili su se kod nas u Slavoniji. I uzima se 1806. godina za uzgoj i selekciju lipicanske pasmine na ovim područjima. Znači 2006. imali smo kao najstarija i 200 godina uzgajamo jednu pasminu kao kulturno blago. Super. E sada, u to doba nam je došao Josip Juraj Strossmayer, znači poznati mecena, da njega ni bilo ne bi bilo katedrale, a znate kakvi su biskupi, imali su kočija, ni bila automobila i onda je od te ergele kupio 7 kobila i jednoga pastuha. Znači isto značajan bio za ovu ergelu ovdje. Rastajemo se od lipicanaca i dobrih ljudi koji su nam sve ovo pokazali i odlazimo uživati u još jednom dragulju Đakova, a to je njegova katedrala. Smještena je u predivnom, pomno uređenom okruženju. Ovaj biser graditeljstva, katedrala Svetog Petra, građena je između 1866. i 1882. godine. I njoj su se divili i ne prestaju se čuditi i diviti već od samih početaka gradnje. U nju je utrošeno 7 milijuna opeka iz ciglane Đakovačke biskupije, a kamen je dobavljen iz raznih europskih država i predstavlja čudo umjetnosti.
Naša grupa je imala tu sreću i čast da je mogla uživati u ovim pravim draguljima Slavonije i naše Hrvatske. Ako niste bili s nama u grupi, neka vam bude žao, jer ovo su uspomene za cijeli život. I nakon prelijepe Đakovačke katedrale krećemo u Kuševac, na veselu folklornu manifestaciju Selo moje na Brdašcu. Svi smo uživali, pjevali i plesali. I evo nas u Splitu, gdje nas čekaju dva nova predivna broda Katarina Line. Usidreni u mirnoj luci, kapetan Bota i Majestic srdačno primaju svoje putnike. Vidljivo smo umorni, ali ipak uvijek spremni na šalu i nove doživljaje. Puno nas je i prtljage je puno, ali ništa to ne smeta. I čim smo se smjestili na brodu, odmah krećemo na razgledanja, jer znamo da nam Split ima što pokazati. Dijelimo se opet na dvije grupe jer veliki je broj turista i našim vodičima je tako lakše pokazati sve ove divne splitske znamenitosti. A nije ni čudno, jer Split je drugi grad u Hrvatskoj i jedna od najznačajnijih turističkih destinacija. Hodajući uskim kamenim ulicama koji vrve od radoznalih gostiju, naš vodič nam pokazuje povijest Dioklecijanove palače i kaže kako punih 17 stoljeća traje priča o Splitu. Još otkako je rimski car Dioklecijan odlučio baš na tom poluotoku blizu velikog rimskog grada Salone izgraditi palaču u kojoj bi u miru proveo posljednje godine svog života. I u tih 1700 godina palača je polako postajala i postala grad, koji danas mami bogatom tradicijom, veličanstvenom poviješću, ljepotom, prirode i kulturnom baštinom. Dioklecijanova palača i cijela povijesna jezgra Splita na spisku su svjetske baštine UNESCO-a. I još od 1979. godine, i to ne samo zbog izvanredne očuvanosti same palače, nego bar jednako zbog toga što palača i njezin grad i dalje žive punim životom. U toj strukturi vidljivi su i još uvijek živi svi povijesni slojevi od starog Rima preko srednjeg vijeka do dana današnjeg. Šetnjom kroz drevni grad moguće je putovati kroz vrijeme, promatrati vrhunske primjere antičke arhitekture sve do moderne arhitekture izvanredno uklopljene u bogatu baštinu. Takva slojevitost odražava se i u svakodnevnom životu Splita. Lokalni stanovnici sjede u istim kafićima, restoranima i kupuju u istim trgovinama s turistima, dajući im dojam da su dolaskom u Split postali sastavni dijelom grada i njegovog ritma. Nakon svega, čudi li vas što Splićani svoj grad najviše vole opisivati riječima "Nima Splita do Splita"? Grad živi s ljudima i pjesmom. Tako smo naišli na klapu koja nam je otpjevala ovu dirljivu pjesmu.
više ne